Poštovani potpredsjedniče, poštovana pučka pravobraniteljice, članovi Vlade. U nečem lošem da izvješća nisu na vrijeme raspravljena ima i ponešto dobro. Dobro je što izvješća raspravljamo 3 u 1 jer više do izražaja dolazi kako se ništa ne mijenja. I nije to stvar osobe nego sustava. Kad je kuća na slabim temeljima, prozor koji ima lijep pogled ne umanjuje strepnju da će se kuća srušiti. U jednom izvješću ističe se da raste broj pritužbi odnosno podnesaka i upita povodom kojih nema temelja za pokretanje ispitnog postupka, što potvrđuje kako građani nemaju dovoljno informacija o svojim pravima i ne znaju kome se obratiti kada smatraju da su im prava prekršena ili se osjećaju diskriminiranima, ali i da bi nadležna tijela trebala povećati svoju dostupnost i poboljšati komunikaciju s građanima kroz različite kanale. I sam sam upoznat s tim izgubljenim ljudima koji me zovu za sve probleme od kuće do posla, od male općine do druge države. Zovu jer ne znaju koga bi više. Zovu jer ih drugi ignoriraju ili se na njih deru. Ne krivim ih kad zalutaju, kao i uvijek pokušam pomoći, zato sam uostalom i ovdje, ali me znaju začuditi opseg i raznolikost tih molbi i uputa. I zaključujem, ljudi u RH ne znaju svoja prava. Onaj koji sazna koja su mu prava, ne zna kome se obratiti da mu pomogne da ta prava ostvari. I to je jedan od hrvatskih fenomena, državni aparat glomazan, ali uvijek nedostaje baš ona osoba koja bi pomogla. Jedan papir, jedan pečat. Ured pučke pravobraniteljice zaprima pritužbe građana i upućuje dopise državnim tijelima. Za očekivati je da će njoj brže i bolje odgovoriti, ali čak iz te pozicije muku muče s neučinkovitom i apatičnom administracijom. Odgovore na dopise dobivamo, no često izvan rokova i nakon više požurnica. No nerijetko su vrlo šturi i formalni, ne odgovaraju suštinski na postavljena pitanja, a ponekad su čak i zavaravajući. Požurnice se šalju u sva 3 izvješća, što doista iritira i obeshrabruje. Prošli su već svi rokovi da državna tijela shvate da su oni tu za građane, a ne obrnuto. Osim zaprimanja pritužbi i upućivanja dopisa, pučka pravobraniteljica daje preporuke nadležnim tijelima vlasti i ustanovama. U izvješću za 2020. ističu da je sve manji postotak ispunjenosti preporuka te pomirljivo i optimistično zaključuju da se to može objasniti time što Hrvatski sabor još nije raspravljao o izvješćima za 2018. i 2019. Odgađanje rasprave nije dobra poruka tijelima kojima su preporuke upućene i umanjuje napore za podizanje kvalitete života snažnijom zaštitom ljudskih prava i suzbijanjem diskriminacije. To je vidljivo upravo iz broja prihvaćenih preporuka posljednjih godina. Iz zadnjeg raspravljenog i prihvaćenog izvješća onog iz 2017. prihvaćeno je čak 65% preporuka. Iz izvješća za 2018. prihvaćeno je 26% preporuka, a posljednjeg tek spomenutih 20%. Nadam se da je ta teorija objašnjena postocima točna, da je samo odgađanje rasprave u Saboru razlog za ovakav nemar. Ako je zaista tako, bravo za Sabor. Ipak nešto znači i sram nas bilo da imamo tako malu realizaciju preporuka, da nismo svake godine raspravili ovo izvješće i neka se to ne ponovi.